Bok ljudi, evo nas opet. Ako ste se pitali čemu ova teretana ovdje na mojim leđima, ovo je sibirski ariš. Ako želite raditi saunu, pa jednom prilikom ćemo vas naučiti i to. Ovoga puta stavit ćemo nešto ispred vaših vrata kako bi apsolutno svi vidjeli kako ste vi spretni, sposobni i kako možete čudesa napraviti sa svojim rukama. Možete koristiti gdje god želite. Hoćete li napraviti od ovoga nekakvu malu ogradu ili će zaista biti drveni tepih, otirač? Hoće li biti unutra ili vani, njemu nije bitno, zato jer ovo je drvo koje jako dobro podnosi vlagu i bilo koje vanjske uvjete. Kad smo to naučili, alat u ruke i primite se posla. Ostanite uz Lidlov YouTube kanal.